Jučer se obitelj Buha, supružnici Slavko i Nada zajedno sa kćeri uz pomoć opatijskog komunalca preselila u stan u Poljanama, a ugovor o najmu predala je zamjenica gradonačelnika Opatije Marina Gašparić. Posljednjih 6 mjeseci za nas je napravljeno jako puno od strane grada i nitko u 40 godina nije pružio toliko pomoći, rekla je prilikom useljenja Nada Buha. Sjetimo se kronologije događanja. Obitelj Buha trebala je biti deložirana već u ožujku ove godine. Grad Opatija je 12. srpnja ove godine obitelji Buha dodijelio stan od 60 kvadrata u Poljanama koji se nalazi u zgradi škole. Stan je posebno preuređen, postavljeni su laminati i sređeni zidovi, te je mimo liste reda prvenstva zbog zdravstvenih problema obitelji Buha gradonačelnik odlučio dodijeliti stan. Također, odlučeno je da će grad snositi troškove preseljenja, no obitelj nije na kraju preselila, već su 4. listopada raskinuli ugovor i vratili ključ stana u Poljanama. 2. studenog, za kada je bila najavljena deložacija, liječnici su je odgodili. Nakon ponovne predaje zamolbe za dodjelu stana, grad Opatija u želji da pomogne obitelji, 5. studenog ponovno je donio pozitivnu odluku, nakon čega je obitelj jučer preselila u Poljane. Ipak smo se pobrinuli da imate gdje biti, da imate malo više mjesta, veću kvadraturu i da možete evo normalnije živjeti. Da, to sam gradonačelnik i svima ono. Da. U zgradi u kojoj se nalazi stan, obitelj Buha ima ambulantu, market i u blizini autobusnu stanicu, što je jako bitno zbog njihovog zdravstvenog stanja.